Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam, hvala vam što ste se odazvali i došli na tiskovnu konferenciju koju sam sazvala zato što imamo određene nove podatke vezano za posvajanje djece iz Demokratske Republike Kongo i osjećam potrebu na neki način biti glas razuma u cijeloj ovoj kakofoniji koja se događa u javnom prostoru i izvijestiti, znači, sve javnost o tome što smo doznali. Naime, mi smo od Vrhovnog suda zatražili informacije koliko je rješenja u proteklih 10 godina potvrđeno na našim sudovima, a vezano za posvajanje djece iz Demokratske Republike Kongo. I iz toga smo u principu dobili podatke gdje vidimo da ni jedno resorno ministarstvo ne raspolaže u principu podacima koliko je djece iz Demokratske Republike Kongo uopće u Hrvatskoj. Znači, konkretno, prema podacima Vrhovnog suda od 1.1.2013. pa do 31.12.2022. godine sudovi su donijeli ukupno 83 odluke o prihvaćanju odluka kongoaških sudova o posvajanju djece u Republici Hrvatskoj. I to ne ulazeći u njihovu vjerodostojnost. Prema podacima Ministarstva unutarnjih poslova, u istom razdoblju za 94 maloljetnika rođena u DR Kongu je prijavljeno prebivalište u Republici Hrvatskoj i izdani su hrvatski osobni dokumenti. Znači, tu već imamo razliku od 11. I konačno, ministar Piletić, pozivajući se na podatke iz MUP-a, vjeruje da u Hrvatskoj je posvojeno 131 dijete iz Konga. E sad, uvidom u sve ovo vidimo da uistinu ništa s ničim, nijedan broj s nijednim ne odgovara, a ako tome dodamo i podatke koji su javno dostupni na stranicama Haške konvencije, onda je evidentno da u razdoblju od 2017. do 2020. godine iz Demokratske Republike Kongo je kroz postupak međunarodnog posvojenja posvojeno ukupno 136 djece, a samo u Hrvatskoj 68, znači od 2017. do 2022. što je jako velik broj. Znamo da recimo Sjedinjene Američke Države prednjače i kada govorimo o međudržavnim posvojenjima, pola djece ukupno u cijelom svijetu se posvoji u stvari u Sjedinjenim Američkim Državama. Sve navedeno upućuje na činjenicu da nitko u Republici Hrvatskoj nema točan podatak koliko zapravo djece iz DR Konga živi u posvojiteljskim obiteljima i nalaze li se oni uopće u Republici Hrvatskoj. Stoga, nažalost, prava koja po zakonima Republike Hrvatske pripadaju posvojenoj djeci i njihovim posvojiteljskim obiteljima, kao što su obavezna pomoć i podrška te praćenje tijeka prilagodbe djeteta na novu okolinu, ova djeca također nisu ostvarila. To je poraz našeg društva, našeg sustava o skrbi o djeci i možemo konstatirati da su se ta djeca našla u nezavidnom položaju zahvaljujući odlukama odraslih. Ona ni na koji način nisu kriva za položaj u kojem se nalaze i naša je dužnost pružiti im dodatnu sigurnost i zaštitu. Sve navedeno smatram dodatnim argumentom da se revizija svih ranijih posvajanja koje je odbor svojim zaključkom predložio doista i mora napraviti, a zbog sigurnosti svakog pojedinog djeteta. Na kraju ću se ukratko osvrnuti i na izjavu premijera Plenkovića jutros na sjednici vlade, jer sam stekla dojam kao da je premijer glasnogovornik Sandre Benčić i platforme Možemo, i to zato jer uporno ponavlja teze ove platforme o maltretiranju i stigmatiziranju djece koja su posvojena iz Konga. U ovom trenutku nemamo ni jedan dokaz ili prijavu nadležnim institucijama da se tako nešto događa. Ni jedan ravnatelj, ni jedan učitelj, ni jedan odgajatelj, ništa slično nije prijavio nadležnim institucijama, a teza se uporno plasira u javnost i to sa najviših razina izvršne vlasti. Ono što jasno vidimo, a o čemu ove brojke jasno govore i o čemu imamo dokaze, što premijeru definitivno ne odgovara, su činjenice da je država još jednom zakazala. Nitko ne osporava da našim državljanima treba pomoći,
i nitko od relevantnih političkih stranaka, nitko od relevantnih aktera na političkoj sceni nikada ništa slično nije izjavio vezano za slučaj 8 hrvatskih državljana koji se nalaze u Zambiji. Upravo suprotno, ministri Grlić Radman i Malenica svojim postupanjima rade više štete nego koristi. Ministar Grlić Radman objavi povratak naših državljana pompozno na tiskovnoj konferenciji, jer oni eto dolaze nakon njegovih intervencija. Odmah drugi dan oni se vraćaju u pritvor. Ministar Malenica javno kaže da je vršio pritisak na svog kolegu iz Zambije, pa se sad čudi kako mu se isti više ne javlja. A premijer Plenković, nakon što je zaprijetio novinarima i medijskim kućama da će ih kazneno goniti samo zato što rade svoj posao i razotkrivaju korupciju i afere, sada nam tumači ovaj kontekst i postavlja se kao zaštitnik slabih i marginaliziranih. Očajnički se želi umiliti medijima kao veliki umjerenjak nakon što je pokazao svoje autokratsko lice u onom najgorem mogućem obliku. I za kraj, jedini koji žele politički profitirati na cijeloj ovoj uistinu nesretnoj situaciji su Andrej Plenković, koji samo rade ono što po zakonu moraju raditi kroz diplomatsko-konzularnu službu, ono što im je i inače obaveza kad se naši građani nađu negdje u inozemstvu u nevolji, ali nažalost i to rade loše. I stoga ću završiti sa rečenicom. Ne daj Bože da hrvatski državljanin zaglavi negdje u inozemstvu, pa da ga spašavaju Grlić Radman, Malenica i Plenković. Hvala. Možete sam pojasniti ove revizije koje spominjete, koliko daleko se išlo, u kojem vremenskom razdoblju postojećeg poslovanja što se spominjali? Znači, mi cijelo vrijeme govorimo o tom razdoblju od nekih 10 godina. Iz ovoga što smo dobili od Vrhovnog suda razvidno je da je u tom prvom petogodišnjem razdoblju od tih 10 godina 15 rješenja u stvari potvrđeno na našim sudovima, a onda 68. Vidimo nekakav trend rasta. Mislim da je to razdoblje više nego relevantno, ali za početak mi moramo utvrditi gdje su djeca. Jesu li ona uopće ovdje u Hrvatskoj i u kakvim okolnostima žive. To je nekakav minimum pravne sigurnosti koja ta djeca zaslužuju, jer ovo što se sada pokušava, to je guranje pod tepih i pokušava se na neki način skrenuti pozornost ovim stalnim izjavama o maltretiranju i stigmatiziranju, a nikakvih konkretnih prijava i dokumenata i brojki mi nemamo, nego se paušalno daju vrlo ružne izjave i zagađuje se njima javni prostor. Mislim da se svi moramo vratiti na meritum, a to je zaštita prava djece. To je ključno i ja evo apeliram na sve. Znači da svi ti ekstremi, bilo da dolaze sa lijeve političke scene ili od razno raznih egzibicionista, se smanje i da se vratimo konačno onome što govore ove brojke. A iz brojki vidimo da mi ne znamo, znači naša izvršna tijela nemaju čak ni točan podatak koliko je te djece u Hrvatskoj. To je porazno i to je zabrinjavajuće. Hajdemo vidjeti koliko je djece ovdje i gdje žive za početak.